Danas odgovaramo na pitanje tko odlučuje o razvoju Bitcoina ako nema direktora. Tijekom proteklih 10 dana istražili smo kako Bitcoin funkcionira, od rudarenja do blockchaina i njegove fiksne ponude od 21 milijun. Ali postoji jedno veliko pitanje na koje još nismo odgovorili. Može li se Bitcoin promijeniti? I ako može, kako? Za razliku od tradicionalnih financijskih sustava, gdje središnja vlast može jednostrano promijeniti pravila, Bitcoin je decentralizirana mreža. Ni jedna osoba, tvrtka ili vlada ne može promijeniti njegov protokol. Umjesto toga promjene zahtijevaju konsenzus cijele mreže. Evo kako to funkcionira. Bitcoinovi provoditelji pravila su čvorovi. Kao što smo raspravljali u 8. danu, Bitcoin čvorovi su okosnica mreže. Oni potvrđuju transakcije i provode Bitcoinova pravila. To znači da svaka predložena promjena protokola mora biti prvo prihvaćena od većine operatera čvorova, prije nego što postane dio Bitcoinova koda. A zašto su promjene važne? Sposobnost Bitcoina da se mijenja ključna je za njegov dugoročni opstanak, ali moramo pronaći ravnotežu. Ako bi se Bitcoin prečesto mijenjao, uveli bismo nestabilnost i sigurnosne rizike. Bio bi nepouzdan kao globalni monetarni sustav. Međutim, Bitcoin mora biti sposoban prilagođavati se kada je to potrebno. Na primjer, iako kvantno računalstvo trenutno nije prijetnja, ako mreža jednog dana procijeni da je to stvarni rizik, Bitcoinov decentralizirani proces nadogradnje omogućuje zajednici da implementira zaštitne mjere. Ovaj spori, konsenzusom vođeni pristup osigurava da Bitcoin ostane siguran i prilagodljiv, razvijajući se samo kada je to doista potrebno. Važno je napomenuti da nisu sve promjene jednake. Imamo kompatibilno ažuriranje ili soft fork, te potpuni raskol ili hard fork. Kompatibilno ažuriranje, to je nadogradnja kompatibilna unatrag. Zamislite to kao ažuriranje aplikacije. Starije verzije i dalje mogu funkcionirati, ali novije verzije imaju dodatne značajke. Čvorovi koji se ne nadograde i dalje mogu sudjelovati u mreži. Recimo, na primjer, Segwit 2017. je poboljšao učinkovitost Bitcoinovih transakcija. Nitko nije morao ažurirati svoj digitalni novčanik da bi dalje slao i primao novac. Ali oni koji jesu, dobili su nove mogućnosti. Dok raskol, to je promjena koja nije kompatibilna unatrag. Ona dijeli mrežu na dva odvojena lanca. Jedan slijedi stara pravila, drugi nova. Ako se čvorovi ne nadograde, više nisu dio glavne mreže. Ako se čvorovi ne nadograde, više nisu dio glavne Bitcoin mreže. Primjerice, Bitcoin Cash, to je raskol iz 2017. godine koji je stvorio novu zasebnu kriptovalutu. Bitcoin Cash je minorna i nebitna mreža koju većina čvorova nije htjela slijediti i tim demokratskim postupkom je Bitcoin ostao prevladavajuća i dominantna mreža, te se jasno vidi i po vrijednosti i po hash poweru, odnosno računalnoj snazi mreže, tko je pobjednik tog raskola. Jednostavan način razmišljanja o Bitcoin raskolu ili kompatibilnom ažuriranju je kroz jezik. Kompatibilno ažuriranje je kao dodavanje novih riječi u jezik. Stariji govornici i dalje mogu razumjeti, čak i ako ne koriste nove pojmove. Dok je raskol kao prelazak na potpuno drugi jezik. I on čini komunikaciju nemogućom, osim ako svi ne prihvate promjenu. A tko odlučuje o budućnosti Bitcoina? Upravljanje Bitcoinom temelji se na grubom konsenzusu, što znači da ni jedan pojedinačni entitet ne može nametnuti promjenu. Programeri mogu predlagati nadogradnje, ali one stupaju na snagu samo ako ih korisnici, čvorovi i rudari prihvate. Korisnici, čvorovi, oni biraju pravila. Rudari obrađuju transakcije, ali ne mogu nametnuti promjene pravila. Programeri daju prijedloge, ali ne mogu prisiliti na usvajanje. Upravo ovaj decentralizirani proces nadogradnje razlog je zašto Bitcoin ostaje stabilan i otporan na središnju kontrolu. Bitcoin se ne mijenja zato što neko tako kaže. Mijenja se samo kad se ogromna većina mreže dogovori i pristane na to. S Bitcoinovom mehanikom i konsenzusom koji smo svladali, u sljedećih nekoliko dana zavirimo iza kulisa Bitcoin transakcija, da vidimo kako se pohranjuju i kako se Bitcoini kreću mrežom.